Ovu direktivu sam također podržala jer ima zadatak uspostaviti ravnotežu između pojednostavljenja propisa i učinkovitih postupaka u vezi s inovativnim, održivim kriterijima za dodjelu. Ova direktiva osigurava veću stopu sudjelovanja malih i srednjih poduzeća i stvaranje šire korištenje i nabave, što je značajno s obzirom da je javna nabava s gotovo 18% bruto domaćeg proizvoda Europske unije značajan dio gospodarstva. Podržavam koncept ekonomski najpovoljnije ponude koji, osim najniže cijene, podrazumijeva ispunjenje određenih specifičnih potreba naručitelja i strateških društvenih aspekata kao što su socijalna radna prava, uvjeti rada, ekološki kriteriji, pristup zapošljavanju nezaposlenih mladih i žena. Smatram da ova direktiva promiče vrijednosti kao što je u prošloj direktivi bilo transparentnost, principijelan stav protiv korupcije te napredak socijalnih i ljudskih prava, a ujedno štiti gospodarske subjekte.